I pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video na kanal Bosnian Geek, dobrodošli u serijal Kuhajmo sa Tefalom. Kao što ste vidjeli u prijašnjim videima na testu, zahvaljujući našim prijateljima iz Tefal BH, imamo dual fry fritezu na vrući zrak. Ono što mi je stiglo neki dan, to je rešetka za grill. U ovom videu ćemo testirati našu fritezu na vrući zrak u grill modu kao klasičnom roštilju. O čemu se radi? Ostanite u videu i pogledajte.